Jajce, grad u kojem je stolovao posljednji bosanski kralj, mnogi godinama nazivaju kontinentalni Dubrovnik, u kojem se uz 30 nacionalnih spomenika može uživati na Plivskom jezeru te u jedinstvenom vodopadu. Grad u kojem se u jednoj simbiozi stopila priroda i kulturno-povijesno nasljeđe, ne samo Jajce, nego nasljeđe Bosne i Hercegovine pa i šire. Oni koji bi umjesto ljetnijeg sunca radije uživali u nešto svježijem zraku, u srednjoj Bosni mogu obići Radušu, Vranicu, Brusnicu i Vlašić, na kojem ih ovog ljeta čekaju brojna iznenađenja. Od svih naših sportskih terena, sportskih elemenata te vrste priprema, mi smo u suštini pripremili i ljetno kino koje će se raditi na platou Babanovac. Već smo osposobili veći broj ATV kvad vozila za kvad ture, turističke s vodičima naravno. A kada se zasite planinskog ugođaja, turisti mogu obići samostane, brojne džamije i sahat kule te plavu vodu u travniku. Naravno, na svim ovim mjestima uz gastronomsku ponudu tu su ljudi koji će i sa radošću dočekati i prezentirati bogatstvo prostora.